Duga tradicija domaćeg stripa konstantno nadahnjuje nove, nadolazeće generacije autora. Strip crtači stasali na plodnom tlu na kojem se jezik stripa uči od malih nogu, odlično se snalaze i van granica Hrvatske, gdje s lakoćom nadograđuju svoja prvotna znanja. Među sve brojnijim imenima koja ostvaruju karijere u inozemstvu ističu se Goran Suđuka i Esad Ribić. Oni već 20 godina opstaju na zahtjevnoj, konkurencijom zasićenoj sceni američkog stripa. Goran Suđuka rođen je 1969. godine. Krajem 80-ih, odmah nakon srednje škole, zajedno s nekoliko generacijskih kolega, počinje raditi u Zagreb filmu. Ovdje, uz animaciju, za svoju dušu zajednički crtaju i stripove. Nakon srednje škole smo počeli raditi u Zagreb filmu, i Edi i ja. Esad nam se Ribić pridružio i neki još drugi ljudi su bili, Štef Bartolić, tako. Mislim da smo se tamo u studiju navikli onda svi zajedno sjediti u sobi i crtat. I mislim da je bilo sigurno i dosta utjecaja jednih na druge. Prvi strip Nije vrijeme za heroje, rađen po vlastitom scenariju, objavio je u strip magazinu Patak 1989. Početkom 90-ih u Plavom zabavniku objavljuje 2 antiratna stripa, te počinje proboj na strano tržište. Prvi profesionalni angažman koji sam imao, odnosno mi, jer pored mene tu su bili Edi Bijuković i Esad Ribić, Miroslav Zubović, cijela ta neka generacija. Negdje tamo 89. 90. počeli smo raditi kratke stripove za Njemce. Macan je pisao scenarije i to je stvarno bilo dobro, odličan start. Plaćen posao sa pravim rokovima, kratke epizode od 5-6 stranica, savršen teren za početnike. Za njemački časopis Gespenstergeschichten u suradnji s Darkom Macanom stvara horor strip Albert Butler, kojeg potom ponovno objavljuje i u Hrvatskoj. S Macanom nastavlja suradnju kroz serijale Saša i Martina Mjesec, te domaćoj publici najpoznatijim stripom Svebor i Plamena. Svebor i Plamena su meni jako drag strip i jako draga suradnja, jer mislim da Goranu godi nekoliko stvari, a to je stroga forma tih pasica u kojima je taj strip crtan, da tu njegov klasični stil najbolje dolazi do izražaja. I drugo, ono što mu svakako godi su suvremene teme, svijet koji ga okružuje. On nije fantast, on se najbolje snalazi u crtajući ljude i ulice koje vidi oko sebe. 1999. Suđuka počinje raditi za američkog izdavača DC Comics Vertigo. Strip odmetnuti 2001. donosi mu nagradu Russ Manning za najboljeg debitanta na američkoj sceni. Bila je to jako velika stvar, dosta sam to dugo čekao i očekivao sam nekakav mali otvor da dobijem nekakvu kratku priču za crtat. Međutim, ja kad sam dobio posao konačno, dobio sam pravi veliki posao da budem glavni crtač na mjesečnom serijalu. Iskreno nisam bio svjestan tada šta to znači i dobro da nisam bio jer bi se prepo previše. Ovako je to nekako mi je malo po malo sjedalo na mjesto da skužim koliko je to velika stvar. I bilo je velika sreća, ali boga mi i veliki stres i veliko opterećenje da se to napravi kako treba, da se nešto ne zezne jer je to bila ta velika prilika i da ju se ne propusti i da ne ode negdje krivo. Ali nije otišlo krivo, mislim da sam uspio to sve napraviti kako treba i to je definitivno prelomni trenutak. Negdje sam se tek u tom trenutku počeo stvarno osjećati kao profesionalac. Nakon odmetnutih nastavio je raditi za američko tržište. Jedan je od autora vrlo popularnog stripa Why, posljednji muškarac na svijetu, a u zadnje vrijeme radi na novim avanturama popularnih superheroja, poput Wolverina i Wonder Woman. Za Gorana Suđuku zasigurno je bilo poticajno sudjelovanje generacijskih kolega u istodobnom osvajanju američkog tržišta. Među njima bio je i Esad Ribić, čiji se pristup crtanju herojskih junaka također odlično uklopio u američke standarde. Esad je fascinantno talentiran, naprosto je neopisivo talentiran i kad hoće je stvarno marljiv i radišan. S druge strane, Esad i ja smo po stilu, po afinitetima i po nekakvim ambicijama smo potpuno različiti. Ali Esad je
Već je, ali definitivno bit će, ja mislim, jedna od većih strip zvijezdi, doslovce zvijezdi na američkom stripu. Esad Ribić rođen je 1972. Kao i Suđuka, nekadašnji je učenik škole za primijenjenu umjetnost i dizajn i jednako je započeo karijeru u Zagreb filmu. Zapravo sam tamo i počeo crtati stripove, jer više manje do tog momenta sam zapravo radio ilustracije, crteže, slikao. Ribić 90-ih također surađuje u Gespensteru i Plavom zabavniku, gdje pod pseudonimom Joakim Dabo Dasa crta antiratni strip Vatreno pranje. Scenarist ovog stripa je Miljenko Horvatić, s kojim nastavlja suradnju i na akcijskom Codename Scorpio. Njime se probija na američku scenu. Prvo što sam ja njemu rekao da mi napiši nekakav scenarij, ja ću to napraviti u nekakvom kao fingirano američkom stilu koji je u to vrijeme bio popularan, pa smo mislili da se tak možda može lakše dobiti posao, ne? I to je profunkcioniralo, dobili smo nekakav posao, to je bila nekakva mala firma Antarctic Press. U hrvatskom izdanju Playboya sa Stjepanom Bartolićem radi ilustracije i kratke stripove. Jedno vrijeme smo Štef Bartolić i ja bili nekakav polustalni tandem gdje, znači, on je radio olovke, ja sam to farbao. Za Algoritam je oslikao naslovnice brojnih izdanja. Ilustracije i stripove radi kombinacijom vodenih boja, gvaša i akrila, a stil mu je blizak radovima Franka Frazete i Alexa Rossa. Većina tih uticaja koje sam spomenuo su stvari koje su meni ko klincu veći dio djetinjstva i puberteta bile interesantne, ne, i to uticaji koje pokupiš tad su zapravo nešto što je vrlo teško ako i pokušaš poslije sakriti ili izbaciti, ne. Komercijalni uspjeh stripa Loki širom mu otvara vrata američke stripovske velesile. Nakon Lokija nastavlja raditi za Marvel na serijalima poput Silver Surfera, Submarinera i stripa Thor, God of Thunder. Prvo, strip je zapravo, barem ovi stripovi kakve ja tendiram raditi, to je nekako građenje svijeta, ne, znači to je nekakav pokušaj da stvoriš nekakvu virtualnu realnost koja je koliko moguće biti uvjerljiva. Što se nekakvog mog autorskog rada tiče, u principu način na koji ja to gledam je zapravo taj da većina toga što sam ja napravio u Marvelu je zapravo moj autorski rad. Zato što imao sam sreću da uđem u situaciju da se izborim za to da te neke stvari napravim baš onako kako sam htio. I meni je to autorski rad, bez obzira ko dobiva tantijeme, ne? Razlika između Gorana Suđuke i Esada Ribića je u tome što je Goran crtač stripova, a Esad je ilustrator. Goranu je to pripovjedanje bitnije, taj slijed, a Esadu je bitniji spektakl pojedinačne slike. Iako su glavninu karijere izgradili u Americi, Esad Ribić i Goran Suđuka obojica crtaju i žive u Zagrebu, odakle urednicima šalju stripove putem interneta. Cijelo vrijeme e-mailom razmjenjujemo svaki postupak, znači ja kad šaljem svoje stranice, šaljem odmah i uredniku, i scenaristu, i koloristu, i lettereru, tako da znaju šta ih čeka. I cijela stvar u stvari ide poprilično glatko. Ostali su tako povezani s gradom iz kojeg su prvim koracima krenuli na dug i uspješan međunarodni put stripa, na kojem ostavljaju impresivne tragove.